noći ova situacija. Ona ne može preko noći doći do normalne situacije. Zato bi gubih ovu ljubav prema klubu. Ako nemoje razumijevanje, onda neće pomoći. Nego će svima nama odmoći. Onda će ja biti trener mjesec dana, pa će doći drugi, pa će doći jedan predsjednik, pa će doći drugi, pa će doći treći direktor, onda nismo ništa napravili. Hvala se pustiti jedan određeni period da prođe, da se vidi da li ima pomaka u tom radu i planu i programu koji je ova nova uprava stavila iz sebe, ili ne. Ali ne ide sve u mjesec dana. Jer ja ovoga, kad bih slušao sve moje prijatelje, igrao sam, hvala Bogu, sa 8-9 igrača iz generacije 85. s videotonom, igrao sam sa Bagom, sa Čakom, sa Nešom, sa Sanadžijom, znači sa svima. Znači ja kad bih slušao šta pričaju o želji, pošto sam čekao čovjek iz Ukraine da dođe po mene, ne bih došao na isto. Ali ja to smatram kao jednu vrstu izazova. Ja želim vidjeti kako se ljudi ponašaju, zašto i zbog čega je želio u situaciji koji je i šta mogu pomoći da probam tim ljudima sa nekim svojim velikim iskustvom da želio dođe tamo gdje je bio.